I dobar dan i dobrodošli u jedan novi klip i danas ću vam pokazati kako da smanjite vaš size na video klipu, to jest da brže uploadujete vaš klip. Evo ovako, znači. Za to će mi biti potreban program Handbrake, ja ću ga ostaviti u deskripciji, znači on ovako izgleda, njegova ikona, kao neki ananas. Dakle, već konvertujem neki video koji ću uskoro izbaciti, to jest Minecraft prva epizoda. I dakle, otvorite ga, znači instalacija vrlo jednostavna, NextText install i toliko. Za početak ovdje ćete staviti, znači mp4 mora da vam bude. Idete ovdje source, pa idete file. I onda nađete gdje se on nalazi. Evo naprimjer, ajde ja ću, ne ovaj, sad snijam. Pa ne znam, nađete neki klip. Samo da vidim. Evo, naprimjer, stavite ovaj. I ok. Ga skine, dobro. Dobro, neće se zaustaviti. I kad ste otišli tu source, ovdje vam već trajanje klipa piše, znači ovo sve ostavite kako hoćete, ali ovdje mora da vam bude mp4. I zatim ovdje idete browse i onda na primjer stavite desktop. Ovdje u browse stavljate gdje će on da vam sačuva klip, na primjer hoćete ovdje u neki klip da se sada morate obavezno da nazovete klip kako hoćete, idete save. Evo ga tu. I samo idete start i on će ga konvertovati tamo. Dakle, mi sad da ga konvertujem, se meni ovdje već konvertuje. I na primjer, evo sad ću vam pokazati, izaći ću iz ovog. Ući ću ovdje. I dakle, ovo je moj gameplay od 11 minuta. Znači, to je Minecraft, istimao sam ga sa actionom. I evo, njemu je veličina 6,41 GB, evo, možda se ovako nalepo vidi, pa ću ovako dotovim. Dakle, 6,41 GB. A evo sad, sad je u toku konvertovanje, tolike, kasnije možda bude malo veći. Dakle, on je sad 288 MB. Biće valjda 1 GB, ali on je tek na 39%, dakle, bit će 1 GB. Znači, on mu je smanjio mu je veličinu i brže ćete tako uploadovati klip na YouTube i stvarno ovo pomaže. I to je bilo to. I da, verovatno će malkica, neće puno, znači malkić će smanjiti kvalitet slike na videu, ali evo kao što vidite, vi sve ovdje lepo vidite. To jest ja ovaj video neću konvertovati jer vratno će malo zauzimati, ali to je bilo top. Znači nije ono da ne može da se gleda, znači stavite na 720p i toliko. I to je bilo to za ovaj klip, za ovaj tutorial. Nadam se da ste uživali i doviđenja, ćao.